Ako govorimo o tim optužnicama i ako govorimo o pitanju univerzalne jurisdikcije koje postoje u srpskom kaznenom zakonodavstvu, onda to ima nekoliko razina. Prvo, ovo što Srbija radi nije u redu. Srbija se ne može i ne smije ponašati kao regionalni milicajac. Ako Hrvatska to ne može riješiti bilateralnim odnosima sa Srbijom, onda Hrvatska mora naći načina da kroz Europsku uniju, kojoj smo članica, to srpsko ponašanje zaustavi. Međutim, Hrvatska isto tako mora odgovoriti tim pilotima, ali i drugima koji se nalaze u situaciji da će protiv njih biti podignuta optužnica, na koji način će treće zemlje tu optužnicu tretirati. Jer ako ćemo mi odbacivanjem optužnice se svesti na to da ti ljudi ne mogu napustiti granice Republike Hrvatske, onda bojim se da nismo napravili puno. I zadnja stvar, i to treba reći, postoje ozbiljne indicije i svjedočanstva da su se neke stvari dogodile. Očekujem od nadležnih tijela Republike Hrvatske da to ili istraže, ili ako su već istražila, da javno objave što je utvrđeno, je li se zločin dogodio, a ako jest, hoće li zbog njega pokrenuti odgovarajuće kaznene postupke.